Kasper, dobrodušni duh. Mjeseče strašljivi. Volio bih da me se ljudi ne boje. Navali narode, pogledajte sva čuda mjeseca, samo 10 centi. Navali narode, sva čuda mjeseca, 10 centi. Mogu li ja pogledati? Naravno, Siko, samo stani. Duh! Čovjek u mjesecu izgleda prijateljski. Otići ću gore i posjetiti ga. Nema čovjeka na mjesecu, samo kamenje i rupetine. Umoran sam. Pa to je div! Čudovište! Zarobimo ga i odvedimo kralju! Vidi, mjesečari! Baš su slatki! Pitam se što kane sa mnom činiti? Njegovo nebesko veličanstvo, vladar mjeseca, kralj Luna! Tko si ti, čudovište? I odakle stigao si ovamo baš? Vaše veličanstvo, ja sam Kasper, prijateljski nastrojen duh. Stižem s planeta Zemlje. Bah, planet Zemlja, najneuvjerljivija priča koju sam ikada čuo. Ali kralju Luna, doista se želim sprijateljiti. Čudovište me zarobilo! Straža! Straža! Strpajte čudovište u kraljevsku tamnicu! Čak me se i mjesečevi ljudi boje. Balvani nas napadaju! Balvani nas napadaju! Na zidine, branite grad!
bijeg! Nastavite se boriti! Spusti me, kukavico, i bori se kao muškarac! Trebaju pomoć! Za hrabru obranu mojih ljudi proglašavam te vitezom, Ser Kasper, prijatelj. Kasper, the friendly ghost, the friendliest ghost you know. So grown-up might look at him with fright, the children all love him so. Kasper, the friendly ghost, he couldn't keep